prvomajsko druženje sa djecom s posebnim potrebama i djecom iz Doma za djecu bez roditeljskog staranja u Tuzli, gradonačelnik Tuzle organizuje dugi niz godina, još od 2001. godine. Prvo druženje upriličeno je na Ilinčici, prisjeća se gradonačelnik Jasmin Imamović. Prvi puta smo bili na Ilinčici, ko se sada toga sjeća, a onda smo stalno na Panonici. Dakle, na Panonici je danas 300 naših gostiju. Uglavnom su to djeca sa posebnim, sve su djeca sa posebnim potrebama i djeca iz Doma za djecu bez roditeljskog staranja, jer i oni imaju posebne potrebe, nemaju roditelje. I plus njihovi nastavnici, roditelji i vi novinari. I danas su to najvažniji gosti kompleksa Panonike i najvažniji moji gosti. Gradonačelnik je ovom prilikom pozvao sve građane Tuzle, ministre, načelnike i gradonačelnike, da slijedi pozitivan primjer, jer kako ističe, radost na dječjim licima ništa ne može zamijeniti. Ja pozivam i moje kolege i ljude u vlasti, pa jeste li vidjeli koliko se djeca tome raduju? Sevap je to veliki. Amir Muharemović, direktor Doma za djecu bez roditeljskog staranja u Tuzli, zahvalan je gradonačelniku za druženje koje organizuje sa štićenicima ove ustanove. Kaže da se djeca posebno obraduju i s radošću iščekuju ovaj susret. Već godinama mi sarađujemo sa gradskom upravom i na ovakav način, tako da se djeca raduju prije svega da malo i izađu iz okvira ustanove, da vide i sa drugom djecom, tako da evo i atmosfera je vesela, baš ono prilagođeno sve djeci. Zajedno sa svojim sinom Damirom druženju je prisustvovala i Sajda Arnautović, predsjednica udruženja Majki hendikepirane djece i TK Tuzla. Kako nam je kazala, ovi divni trenuci su od velikog značaja, kako za djecu s poteškoćama u razvoju, tako i za njihove roditelje. Nema na regiji nema ovako nešto kao u našem gradu Tuzla. Dakle, naša Tuzla je uvijek bila pionir u svim segmentima života, pa evo i ovome. Mi smo jako danas sretni i danas posebno sretni i presretni što se poklapa i rođendan moga Damira, moga sina, i da evo može sa drugovima, svojim prijateljima da proslavi taj svoj rođendan, a naravno u popodnevnim satima i sa braćom, sestrama i sa rodbinom. Ja se želim ovom prilikom zahvaliti gradonačelniku i čitavom gradu, gradskom vijeću na ovoj lijepoj prilici, i evo poslužio nas i dan, hvala Bogu, u ime prije svega majki hendikepirane djece u svoje lično ime, i naravno evo uzet ću sebi za pravo da se zahvalim svih mladih i svih ovih drugih udruženja što nam je gradonačelnik priuštio ovako divno zadovoljstvo kao i svake godine. Prvomajsko druženje dodatno je obogaćeno zabavnim programom u kojem su u zakusku mogli uživati svi prisutni.